Na prvoj crti obrane od požara su naravno naše reporterke. Idemo prvo do Petre koja prati požar na šibenskom području. Petra, je li tu opasnost prošla? Pa ne možemo još sa sigurnošću reći da je opasnost prošla, iako se zaista trude odmaknuti opasnost od kuća. Sami ste spomenuli, ide u dvije fronte, u dva smjera. Malo je lakši onaj smjer koji ide prema rijeci Krki, jer tamo zapravo nema kuća, ali je tamo jako teško dostupno vatrogascima. Se radi o gustoj borovoj šumi, o velikoj padini kroz koju oni zapravo ne mogu proći, pa u ovom trenutku tamo pomaže kanadera. Na drugoj strani, ovdje od mjesta Ičevo prema unutrašnjosti, vidite i sami, gorilo je zaista na velikom površini, sami ste rekli 28 km, to je ogromna površina. U ovom trenutku izgleda kao da su oni uspjeli, 200-tinjak vatrogasaca je na terenu, da su uspjeli maknuti od kuća, ali moram vam reći da smo mi pa jedno sat vremena proveli ovdje dole gdje su kuće u prva linija zajedno sa stanovništvom. U roku od pola sata dva puta se upalila vatra na samom ulazu u kuću i mislili su da je ugašena, bili su vatrogasci, pomogli su im i volonteri tu iz mjesta, gasili su, otišli su čaj za niti 20 minuta, palila se ponovno. Tako da u ovom trenutku ne možemo reći, s obzirom da je ovdje sve raslinje jako suho, da je jako vruće i dalje je vjetar, ne možemo reći da će imati mirnu noć. Petra, hvala ti za sada. Odlazimo mi do naše Ivane. Nadamo se da nas čuje. Ivana, već dva dana ste na terenu. Pratite sve što se događa i to ozbiljno širenje vatre na području oko tuče. Pa kako je sada stanje? Kanaderi su trenutačno napustili ovo područje, sada je akcija u tijeku vatrogasaca, možete vidjeti i sami, u stvari oni su se sad spustili zato što dok su letjeli kanaderi, oni nisu mogli gasiti požar, tako da sad oni pokušavaju ovu ugasiti vatru. To je ono što se događa već evo dva dana, ugasi se požar na jednom mjestu, ponovno se aktivira na drugom, to stvarno stvara jako velike probleme vatrogascima koji su ovdje na ovo područje došli iz doslovno svih krajeva Hrvatske, oni nadljudskim naporima pokušavaju ugasiti ovu vatru. Jako teško im ide, najveći problem je što dolazi bura, vidjet ćemo kako će uopće završiti ova noć. Uskoro razgovaramo i s vatrogascima.